ponekad se susret s NLO-om pretvori u nešto više i ponekad nakon tog susreta dobijete trajni suvenir. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Danas govorimo o jednom izuzetno zanimljivom slučaju iz Francuske, čuvenoj osobi koju poznajemo samo pod imenom Dr. X. Doktor koji ima neočekivane nuspojave nakon bliskog susreta sa NLO-ima. Postoji druga strana priče susreta sa neobičnim letjelicama koje nismo nikad govorili na ovom kanalu. Svima su jako dobro poznati slučajevi otmica ljudi nakon čega je bića različitih opisa vršila medicinske ali druge eksperimente nad takvim ljudima, no ono čemu nismo nikad govorili je to da bi se ponekad nakon takvih slučaja događala izlječenja ljudi od raznih bolesti i zdravstvenih problema. To se događa relativno često. U svojoj knjizi UFO istraživač po imenu Preston Dennett govorio čak 300 takvih slučajeva u zadnjih 100 godina. Ispovijesti ljudi koji tvrde da su nakon svojih otmica, ali samo kontakta sa NLO-ima i čudnim bićima, bili čudesno izlječeni od raznoraznih tegoba i bolesti. To ne samo izlječeni, nego u nekim slučajevima i zdravstveno poboljšani. Ono što nas naravno interesira pretjerano su babske priče, ali kada zavirite dublje u pojedinačne slučajeve, shvatite da situacija nije ni zbliza tako jednostavna i danas ćemo govoriti o jednom takvom slučaju koji prkosi samoj logici. To je slučaj francuskog doktora i slučaj kojeg su detaljno dokumentirali i proučili najbolji francuski istraživači ufolozi, a riječ je o svjetskim poznatim imenima, psihologu Aimu Michelu i astrofizičaru Jacques Valeu. Ovaj događaj iz današnjeg videa će nas odvesti u Južnu Francusku, jesen 1968. godine kada je doktor kojeg poznajemo samo pod imenom Dr. X jer je želio ostati anoniman, doživio bizaran incident i bliski susret sa NLO-om koji je rezultirao izlječenjem njegovih zdravstvenih problema i svih fizičkih ozljeda. Iako je čovjek želio ostati anoniman iz potpuno razumljivih razloga, mi danas znamo da ovo nije bila nekakva izmišljotina ili babska priča jer ovaj čovjek je skrivajući svoj identitet ipak izašao u javnost i u detalje opisao svoje iskustvo koje je potvrdio za provjerene vrhunske UFO stručnjake, ali istraživače. Čovjek kojeg ću u današnjem videu zvati Dr. X, imao je velike zdravstvene probleme sa mišićima desne noge i šepao je na tu nogu. To nakon ozbiljnih ozljeda koje je zadobio 10 godina prije to u ratu u Alžiru nakon što je stao na nagaznu minu. Imao je kronične bolove i probleme koji su mu onemogućavali normalan hod ili normalno stajanje na mjestu. I na sve to, trpio je bolove od nove ozljede i hematom na lijevoj ruci nakon što se ozlijedio nekoliko dana ranije dok je cijepao drva. U noći 2.11.1968. godine u kući u kojoj živio sa suprugom i sinom koji je tada imao samo 16 mjeseci, probudila ga je grmljavina sa kišom i olujom i odlučio se dići iz kreveta provjeriti sina koji je spavao u drugoj sobi. Ušavši u sobu od sina, primijetio je da je dijete bilo budno i pokazivalo prema prozoru iz kojeg je dopiralo žarko svjetlo. Doktoru je bilo malo čudno što se grmljavina nije poklapala sa samim sjevanjem, ali nahranio je sina sa bočicom, zatvorio grilje koje su lupale o zidove kuće i u 3 sata i 55 minuta ujutro odlučio je spustiti se u prizemlje kuće ne bi li izvana provjerio ta čudna svjetla koje je primijetio na horizontu koja mu nisu izgledala poput munja. Izašao je iz kuće i na udaljenosti oko 2 km primijetio dva čudna svjetla koja se kretala na savršeno usklađen način, kao da su bili povezani sa nekakvom nevidljivu silu. Dr. X je detaljno opisao izgled ovih objekata. Iz profila, objekti su izgledali eliptičnog oblika sa jasnim razlikama u svom presjeku. Gornji dio je bio jače osvjetljen, srebrno-bijeli manje sjajan u odnosu na puni mjesec, dok je donji dio objekta bio tamno-crvene boje, poput boje koje sunce stvara prilikom svog zalaska. Jasno su se mogle vidjeti kretnje i rotacija na površini objekta. Svaki objekt imao tri dugačka protužetka koji su izgledali poput antena. Te antene su ispuštale nešto što je izgledalo poput električne energije. Ta energija se razmjenjivala između ova dva objekta. Sve se ovo prema svjedočanstvu ovog čovjeka događalo bez ikakvog zvuka. Ova dva objekta se zatim polagano počela približavati mjestu na kojem je stajao sam doktor. Dok se približavala njegovoj lokaciji, počeli su se međusobno približavati jedan drugome. Ali umjesto da se sudare, počeli su se preklapati jedan preko drugoga, sve dok se nisu sjedinili u jedan identičan objekt.
Sada na izgled jedan objekt. Naglo se približio doktoru i stao na samo 200 metara udaljenosti. Doktor je mogao vidjeti jasne i zapanjujuće detalje. Donja polovica koja je sjala zakasito crvenom bojom pulsirala je. Činilo se kao da svjetlost dolazi iz unutrašnjosti letjelice. Cijeli donji dio letjelice bio je podijeljen u 11 sekcija sa vertikalnim crtama. Pet ovih sekcija nalazile se tamno-crvene horizontalne linije koje se kretale i pulsirale svakih nekoliko sekundi. I to svaka u različitom trenutku. I doktor je ovo pisao kao linije na televiziji prilikom namještanja programa. Ovaj objekt se zatim nagnuo jednu stranu, pokazujući svoje kružno dno iz kojeg iznenada izlazi zraka svjetlosti koja direktno obasjava doktora i mjesto na kojem se nalazio. Nakon nekoliko sekundi čuo se glasan prasak nakon čega se objekt dematerializirao i nestao u trenutku prema nebu kao svjetleća točka. Nakon cijelog ovog događaja na nebu je ostao samo bijeli oblak nošen vjetrom. Unutar tog bijelog oblaka nalazila se fina svjetleća tvar, to je stvar o kojoj smo već govorili na kanalu, poznatija pod imenom anđelska kosa. Doktor, naravno šokiran, ulazi natrag u kuću 4 sata i 5 minuta ujutro. Budi ženu koju priča što je upravo doživio i vadi notes u kojem detaljno opisuje i skicira detalje koje je upravo doživio. Za vrijeme prepričavanja ove priče, njegova žena primjećuje nešto čudno. Njegovo šepanje je nestalo, rana na ruci je nestala, svi bolovi su nestali, doktor je nakon 10 godina mogao normalno hodati i stajati na svojoj do nekoliko trenutaka prije bolesnoj nozi. Čak su i sami ožiljci na nozi gotovo u potpunosti nestali. Kasnije tokom noći, ovaj čovjek je cijelo vrijeme pričao u snu, pri čemu je probudio svoju ženu koja u nepovezanom govoru zapamtila znakovitu rečenicu koju izgovara dr. X. Ta rečenica je glasila: kontakt će se ponovo uspostaviti nakon padani stepenice 2.11. Cijelu noć je nastavio pričati u snu i probudio se potpuno normalan i potpuno odmoran. Nakon što ga je žena ujutro pitala o vezi NLO-a koju je vidio noć ranije, bilo je očito da ne zna o čemu mu žena govori. Nije se više sjećao ničega. Bilo je očito da na skicama i zapisima njegovog rukopisa, ali ničega se nije mogao sjetiti. Žena ga nije željela više uznemiravati i ostavila ga je na miru, ali tokom tog istog dana, to jest 2.11. ovaj doktor je penjući se u stepenice u nozi osjetio naglu bol, zbog koje se spotaknuo iz stepenice i utario glavu, nakon čega se iznenada prisjetio svih događaja. Na nagovor svoje žene kontaktira poznatog francuskog istraživača i ufologa, psihologa po imenu Aimé Michela, koji stiže u posjetu 3 dana nakon ovog događaja. Dr. X je bio u šoku i psihički bio u lošem stanju, te imao velike problema sa prihvaćanjem onoga što mu se dogodilo. Aimé Michel je napravio intervju sa njim i njegovom ženom, obišao i poslikao područje na kojem se nalazio NLO, pregledao njegovu nogu i ruku na kojem se nalazilo ozljede kojih više nije bilo, te zaključio kako je riječ o ozbiljnom slučaju, te da ovaj čovjek stvarno doživio ono što priča. I ostalo bi sve na tome. Još jedna od mnogobrnih zanimljivih priča da se nisu počele događati bizarne i neobjašnjene stvari koje su trajale idućih 30 godina. 13.11. Dr. X sanja san i misteriozni trokut koji se pojavljuje u njegovom snu. Trokut koji je na neki način bio povezan sa samim NLO-om kojeg je vidio. Samo nekoliko dana nakon sna, području njegovog trbuha oko pupka, pojavljuje se trokut koji je bio crvene boje i izgledaju kao opekotina od sunca. Doktori dermatolozi ga pregledavaju i ne pronalaze uzrok njegovog nastanka. Nije izgledalo ni slično poznati kožnim bolestima, te nisu znali kako ga liječiti i da li je liječenje uopće potrebno. Zanimljivo je to da ga je ufolog Aimé Michel, koji je bio psiholog, uvjeravao kako je sigurno riječ o psihosomatskom uzroku, to jest odgovoru njegovog tijela na sam stres. To bi inače bio razuman i racionalan zaključak, ali slučaj doktora X je bio sve samo nerazuman, jer sam trokut se nastavio pojavljivati redovito i u narednim godinama, ali desetljećima. Svaka 3 tjedna, trokut bi se redovito pojavljivao na istom mjestu, no počelo se događati nešto drugo, nešto što je sigurno bilo zabrinjavajuće za doktora i njegovu ženu. Nakon što bi se trokut pojavio na doktoru, to u području trbuha, 12 sati nakon pojave tog prvog trokuta, trokut se također počeo pojavljivati na njihovom sinu. Sinu koji je tokom godina počeo opisivati čudne snove i to opisujući svoja putovanja na nebo pomoću crvenog stroja. Njegov sin nije znao za NLO i u trenutku prvog susreta imao je samo 16 mjeseci i roditelji mu ni nekoliko godina kasnije nikada nisu ispričali taj događaj. Ali čudni događaj nisu ovdje stali i nastavili se događati idući 30 godina.
povremeno bi se isti objekti pojavljivali oko kuće. Dr. X imao je neobjašnjive gubitke vremena i pamćenja. Električne instalacije u kući bi povremeno otkazivale, nakon čega je lokalna kompanija odustala od popravaka jer nisu mogli nikako pronaći uzrokovara. Dr. X se znao buditi usred noći, levitirajući na svog kreveta. Pričao je u snu i komunicirao sa nepoznatim osobama. A možda i najbizarnija stvar. 25 godina nakon samih događaja, povremeno se kroz cijeli taj period od 25 godina na njegovim vratima pojavljivao nepoznati čovjek. Čovjek koji sve te godine nije stario, te bi ga pozivao u šetnju ili na nekakvu vožnju. Nakon susreta s ovim čovjekom, često bi gubio pamćenje ili bi mu sjećanja bilo u potpunoj magli. Te čak i kao nedavno zafreta slučaj iz Italije. Dva puta išao na seansu hipnoze u Bordeaux kod profesionalnih doktora specijaliziranih za hipnozu, ne bi li na takav način se prisjetio detalja svojih susreta s ovim nepoznatim bićima. Međutim, sve je bilo uzaludno jer nije se mogao sjetiti tko su ova bića, zašto dolaze i što žele od njega. Te čak 25 godina kasnije daje intervju u francuskoj emisiji po imenu Misteri, emisija koju upravo gledate. Emisija iz 1993. godine za koju anonimno daje intervju. To u trenutku kada je opet imao na svom trbuhu misteriozni crveni trokut. Ponovno je 1993. godine pregledan od strane doktora koji je nakon 25 godina nisu mogli dati medicinsko objašnjenje koje bi moglo objasniti nastanak ovakvog uzorka. Unatoč svemu što mu se događalo tih 25 godina, smatrao je zajedno sa svojom ženom da je riječ o pozitivnom iskustvu, pogotovo zbog toga jer je bio izliječen od svojih ozljeda, te da su naučili živjeti s ovim događajima koji su im promijenili živote na pozitivan način. Zanimljivo je to što su u istom tom periodu, 1968. godine, slične letjelice pojavljivale u Španjolskoj, ali u Maroku, te čak i u Peru, gdje je također jedan svjedok opisao jako sličan događaj promatrajući identičan objekt koji ga obasjao sa svjetlošću i velikom toplinom. Nakon čega je shvatio da su mu nestali svi zdravstveni problemi, jer u tom slučaju iz Perua, taj čovjek je bolovao od reume i kratkovidnosti. Svjestan sam da ovakve stvari mogu djelovati nekim ljudima potpuno nevjerojatno i neki od ovakvih događaja ostaju samo na nevjerojatnim i nepotvrđenim pričama, ali slučaj doktora X-a je potpuno drugačiji. I ovaj slučaj je dobro dokumentiran unatoč njegove anonimnosti. Anonimnost koju je odlučio zadržati iz razumljivih razloga, jer u to doba bi sigurno ostao bez posla i pacijenata da je javno i otvoreno počeo pričati poput nekih drugih ljudi. Jer ovaj čovjek se osjećao potpuno bespomoćno. Koga ćete zvati kada se počnu događati ovakve stvari? Policiju. Možda ćete ih zvati prvi put, ali policija vam ne može pomoći ako uopće ima i želje za pomoći. Doktore. Doktori su ga pregledali i nisu imali nikakvih objašnjenja. Ufologe poput Aimé Michela ili Jacques Vallée-a. Takvi ljudi vam mogu djelomično pomoći u boljem razumijevanju onoga što vam se događa, ali na kraju krajeva ostajete sami sa svojom situacijom. Neki ljudi kod ovakve situacije ponekad zovu i svećenike, pa čak i same egzorciste, u nadi da će im pomoći. Tko vam je mogao pomoći i tko vam je mogao objasniti što vam se događa u srednjem vijeku, recimo? A sad možda imati bolje razumijevanje takvih događaja i posljedica s kojima su ljudi izloženi od pamtivijeka. Iako su ufolozi, istraživači i doktori znali pravi identitet ovog čovjeka, on i dalje za većinu javnosti i većini ljudi ostaje nepoznat i ostaće poznat pod pseudonimom Dr. X. Ja osobno cijenim, razumijem i poštujem tu odluku te smatram da su događaji ispričani od strane ovog čovjeka potpuno istiniti. To iz razloga jer su predstavljeni od strane vrhunski svjetski poznati ufologa koji dan danas rade pošten posao. Te uz ostale francuske doktore koji su potvrdili misteriozno izlječenje njegovih ozljeda i pojavljivanje tragova na tijelu, iako nisu imali nikakvih objašnjenja za to. U slučaju doktora X, očito je da ovaj čovjek zajedno sa svojim sinom i obitelji bio izabran za nekakvu interakciju. Da li je taj odabir slučajan ili namjeran, ostaje misterij. Kao što ostaje nepoznato što su ova bića točno radila njemu i njegovom sinu, i naravno zašto, ali jedno je sigurno, očito su željeli da subjekt, to jest sam čovjek bude izliječen, te zdrav za daljnju interakciju. Spontana izlječenja se možda ponekad događaju sasvim slučajno, rekli bi u prolazu, nakon čega ljudi više nikad ne vide i ne dožive slične situacije. Kod takvih slučajeva možda je riječ o usputnoj pomoći koja se pruža tim ljudima na jednak način kao što i mi ljudi pružamo pomoć životinjama. Možemo pomoć životinjama na koje slučajno letimo u nevolji, kao što možemo vidjeti iz mnoštva dokumentiranih priloga.
Kada ronioci pomognu zapetljanim tuljanima, probodenim dupinima, divljim životinjima koji upadnu u zamku, životinje kojima pomažemo i životinje koje liječimo iz čiste empatije. Jer jednostavno u tim trenucima mi kao ljudi osjetimo potrebu pomoći ovim životinjima u nevolji. Vjerojatno se ponekad dogode i slične situacije kod usputnih susreta sa NLO-ima i bićima koja stoji za njih. Ali u slučaju doktora X, čini se da ovo nikako nije bila slučajnost, jer čudni događaji su trajali više od 30 godina. 30 godina nakon prvog kontakta i prvog izlječenja. I ovo je samo jedan od više od 300 slučajeva zabilježenih u zadnjih 100 godina. Pravo je pitanje koliko je zapravo stvarni broj ovih slučajeva, jer većina ljudi nikad ne izađe u javnost sa svojom pričom i mnogi žive sa psihičkim traumama cijeli život ni ne znajući što im se događa. Dok pak drugi kao u današnjem slučaju smatraju ovo iskustvo čisto pozitivnim. Možda se neki od vas pitaju zašto niste ranije čuli za ovakve događaje, zašto se ovakvim stvarima jako rijetko govori u mainstream medijima. Pravi razlog je, rijetke ljude zanimaju ove stvari. Većina znanstvenika se jednostavno ne želi baviti s ovakvim stvarima i pričama. U startu ih bez ikakve istrage odbacuju kao gluposti. I zato se sporo razotkrivaju misteri kojim smo okruženi, ali ipak zahvaljujući manjoj skupini znanstvenika koji ima hrabrosti proučavati ove fenomene, mi ipak znamo puno više nego što su znali ljudi prije samo 100 godina. A do iduće ovakve misterije, koja stiže naravno u nedjelju, vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!